Drevne indijanske mudrosti. Duša ne bi imala dugine boje kad oči ne bi mogle plakati. Ponašaj se prema kamenu jednako kao prema biljci kao prema životinji, a prema životinji kao prema čovjeku. Uistinu je mudar onaj tko ima u svojoj duši više snova nego što ih stvarnost može uništiti. Ako je netko prepoznao u čemu je problem, a ne radi ništa da se taj problem riješi, onda je on dio problema. Poznavati svijet znači poznavati sebe. Moli se Bogu, ali veslaj dalje od stijena. Veliki duše, pomozi mi da ne sudim drugom čovjeku prije nego 2 tjedna ne provedem u njegovim mokasinama. Kako mrtvi mogu biti mrtvi ako i dalje žive u našim srcima? Kad otkriješ da jašeš mrtvog konja, sjaši. Ratna sjekira zakopana je tek kad više nitko ne zna gdje se nalazi. Bijeli čovjek ima sat, ali mi imamo vremena. Uvijek pozdravi prijatelja kad ga sretneš, pozdravi čak i stranca na osamljenom mjestu. Poštuj sve ljude i ne klanjaj se nikome. Bio sam na kraju zemlje, bio sam na kraju voda, bio sam na kraju neba, bio sam na kraju planina. Nisam pronašao ništa što mi nije prijatelj. Poštovanje znači slušati dok se svakoga ne sasluša i ne shvati. Tek je tada moguća ravnoteža i harmonija, cilj indijanske duhovnosti. Ako razgovaraš sa životinjama, i one će razgovarati s tobom i tako ćete se međusobno upoznati. Ako ne razgovaraš s njima, nećeš ih upoznati, a ono što ne poznaješ, toga se bojiš. Ono čega se bojiš, to uništavaš. Sve na zemlji ima svoju svrhu, svaka bolest, biljku koja riječi, a svaki čovjek poslanje. Ovo je indijansko učenje o postojanju. Shvatio sam da u bilo kojem velikom poduhvatu nije dovoljno da se čovjek oslanja samo na sebe.